U Prijedorskom domu za mušku djecu i omladinu ometenu u razvoju smještena su 202 štićenika, a u proceduri za prijem su još 4 korisnika. Među štićenicima je i 11 maloljetnika. U okviru obilježavanja nedjelje djeteta aktivnosti imaju za cilj da se djeci sa teškoćama u razvoju omogući što normalnije funkcionisanje i uključivanje u društvene tokove života. Naše djeca imaju posebnu pažnju i posebnu zdravstvenu zaštitu, ali najbitnije od svega da se djeca osjećaju sigurno i voljeno uslijed nedostatka roditeljske brige i pažnje. Ova ustanova pozitivno posluje, a nedavno je izvršena i rekonstrukcija objekta. Značajno se ulaže u radnu terapiju, pa korisnici u skladu sa svojim mogućnostima rade u plastenicima. U planu je i proširenje kapaciteta za ove namjene. Imamo jednu investiciju vezano za rad i radnu okupaciju korisnika gdje ćemo proizvoditi šampinjone, a u tom objektu će raditi naši korisnici prema njihovim psihofizičkim sposobnostima. Uslovi života i boravka štićenika u ovoj ustanovi su na vrlo visokom nivou i ne zaostaju za bilo kojom ustanovom ovakvog tipa u okruženju, ali i šire, kaže ministar Bogdanić. Ovo je nešto što stvarno je za svaku pohvalu da mi imamo ovakvu ustanovu i da možemo pružati ovakvu uslugu u Republici Srpskoj. U ovoj ustanovi smješteni su korisnici uzrasta od 3 do 77 godina iz Republike Srpske, Federacije BiH, Crne Gore i Hrvatske.